Dobar dan. Imam jedno pitanje samo. Zanima me ako čovjek vrši dobra djela tokom svog života, a ne vjeruje u Allaha, da li će on ići u džennet? Pitanje, insan je imao dobrih djela, radio je dobra djela, ali ne vjeruje u Allaha. Da li će takav čovjek ući u džennet? Mi smo više puta spominjali da se ljudi dijele u dvije kategorije. Imamo ljude koji su za svoga života deklarisali se kao muslimani, kao vjernici, vjerovali u Allaha, vjerovali u sudnji dan, vjerovali u Muhammeda alihi salatu wasalam. Imamo druge koji su sami za sebe kazali da ne vjeruju u Allaha tebareke ve ta'ala, ne vjeruju u Muhammeda, ne vjeruju u Kur'an, ne vjeruju u posljednju Božju poslanicu. Ljudi, bez obzira što su radili dobra djela, ako ne vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala i na tome umru, znači umrli su na tome, mi na dunjalku tretiramo kao nevjernike, a s druge strane, shodno kuransko-hadijskim argumentima, takve osobe će vječno ostati u džehennemu. Znači osoba, bez obzira što imala dobrih dijela, ako nije vjerovala u Allaha, nije vjerovala u poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, nije vjerovala u Kur'an, takva osoba, bez obzira što je radila dobra djela, ta dobra djela joj neće koristiti na ahiretu. Došli su određeni hadisi Božjih poslanika da uzvišeni Allah nevjernicima zbog dobrih dijela daje dunjalučke privilegije i dunjalučke blagodati. Tako da osoba koja je umrla na nevjerstvu, nije vjerovala u Allaha, nije vjerovala u Božjeg poslanika Muhammeda, nije vjerovala u Kur'an, takva osoba po mnogim argumentima Kur'ana i sunneta će vječno ostati u džehennemu, neće joj koristiti dobra djela koja je radila na dunjalku, korist od dobrih djela koja je radila na dunjalku će imati još na dunjalku, a rekli smo kad su u pitanju vjernici, oni se dijele u dvije kategorije, oni koji su imali više dobrih djela od loših. Oni će ući, ako Bog da, u džennet direktno. Za razliku od onih koji su imali više grijeha od dobrih dijela, oni će određen period biti kažnjeni u džehennemu i nakon toga, ako Bog da, oni će ući u džennet i tu će ostati vječno. Inšallah.